o blagdanu Gospe Ozdravlja 21. studenoga 2022. Branko Matulić. Postoje teme iz povijesti hrvatskog naroda koje su dugo bile, a i danas su zabranjene, takozvane tabu teme. Pri tome lučimo dvije vrste zabrana. Neke su teme toliko istinite da ih je zabranjeno preispitivati i tumačiti. Ni slučajno se u njih ne smije sumnjati. A o drugima nije poželjno iznositi istinu. Potrebno ih je ignorirati, jednostavno prešutjeti. Jedna od velikih prešućenih tema jest i gladomor hrvatskog naroda u Hercegovini. O ukrajinskom gladomoru se u hrvatskom društvu zna i govori puno više, pogotovo danas u kontekstu ukrajinsko-ruskog rata, nego o hrvatskom gladomoru s kraja Prvog svjetskog rata. Tek rijetki znaju za ulogu Fradidaka Buntića u spašavanju hrvatske djece od izgladnjivanja. Bolne su to teme naše povijesti o kojima točno te nadasve istinito mogu progovoriti znanstvenici akribičnim iznošenjem činjenica. No, vrlo često znanstvena istina ostane zarobljena, obavijena šutnjom i zanemarena. Oni koji mogu puno bolje doprijeti do šire publike i tako podastrijeti istinu i raširiti je snažno i neumoljivo jesu upravo umjetnici. Umjetničkim stvaralačkim izričajem lakše je probiti oklop šutnje oko bolnih tema. Lakše je doprijeti do ljudskih srdaca jer je umjetnički rukopis, ma kako sadržaj bio težak, mekši, ljudski, topliji, emotivniji, a utoliko više i istinit. Akademska kiparica Dijana Iva Sesartić hrabro se uhvatila u koštac s razbijanjem oklopa šutnje i ignoriranja i u fokus svog kiparskog stvaralaštva stavlja taj strašni događaj iz povijesti hrvatskog naroda. Samo njoj, svojstvenim umjetničkim rukopisom, glasno progovara, zbori istinu o događajima u kojima se Franjevački red, po tko zna koji put u povijesti hrvatskoga hercegovačkog puka, stavio u službu svoga naroda, izbavljajući ne samo hrvatsku djecu od pomora glađu. Ključna figura u tome bio je otac sirotinje i veliki prosvjetitelj hrvatskoga naroda u Hercegovini, Fradidak Buntić. Njegovo eterično poprsje kao da i nas zajedno s kiparicom dohvaća nadahnuće i snaga Duha Svetoga kojim je bio prožet cjelokupni njegov rad, jer bez obučenosti, sile odozgo, nemoguće je promijeniti svijet. A Fradidak Buntić ga je uspio promijeniti, baš kao što stvaralački izričaj Dijane Ive Sesartić mijenja i naše predodžbe o kiparstvu. Tako ona postiže dvostruki cilj. Razbija dva tabua, iznosi na vidjelo slabu poznatu činjenicu gladomora hrvatskoga naroda i to kiparskim rukopisom kojim razbija drugi tabu o tome kakvo kiparstvo mora biti. Njene prozračne, lebdeće, tek minimalno materializirane skulpture doslovno nas uvode u svijet eteričnog kiparstva. Istovremeno nas snažno prožimlju emocijama, podsjećajući da osim ovog tvarnoga svijeta postoji i nešto onkraj vidljivoga i opipljivoga. Kao da nas zove da se ukrcamo u njenu lebdeću lađu i zajedno s njom i Fradidakom Buntićem otplovimo ne nekom zemaljskom caru, već Kristu kralju svega stvorenja. Libanonski kršćanski pjesnik Khalil Gibran u svojoj pjesmi Moj narod je umirao svojim krikom progovorio je o fenomenu Kafno, izgladnjivanju, odnosno glodomoru 1915. na 1918. Libanona. I u njoj veli: da sam bio gladan uz svoj gladni narod i proganjan sa svojim progonjenim narodom, lakše bi mi bili dani i noći, bi mi bile manje crne, jer tko sa svojim narodom dijeli nesreću i bijedu, osjeća nebesku utjehu u žrtvovanju i ponosi se sobom jer umire nedužan s nedužnima. Ali ja nisam sa svojim gladnim i progonjenim narodom što ide u procesiji smrti ka slavi žrtvovanja, već ovdje, iza 7 mora, živim u sigurnosti i apatičnome miru.
Ja sam ovdje daleko od nesreće i nesretnika i ne mogu se ničim ponositi, čak ni vlastitim suzama. Hercegovački fratar, fra Didak Buntić, bio je sa svojim narodom u trenutku gladi i potrebe ljudske pomoći. Umjetnica Dijana Iva Sesartić svojim nježnim lirskim rukopisom u snoviđenjima postmoderne figuracije prispodobila je unutrašnju borbu fra Didaka Buntića, jednog od velikana među hrvatskim humanitarcima. Svojim umjetničkim projektom usudila se potaknuti na likovno oblikovanje hrvatskog gladomora. Istog onog gladomora koji je u ratnim godinama Prvoga svjetskog rata pokosio ne samo Hercegovinu, nego i Dalmaciju. Pobjednik gladomora, posljedica metode komunističkog ruskog sustava u Ukrajini i turskog panturskog nacionalizma u Libanonu, ali i raspada nepravedne raspodjele hrane u Austro-Ugarskoj carevini, jest jedan skromni Franjevac i velikan srca, fra Didak Buntić. Kao pisac ovih redaka, moram istaći kako je institut u kojem radim pred više godina organizirao znanstveni skup o fra Didaku Buntiću, spasitelju nemoćnih i nejakih, ispred ralja gladomora u teškim vremenima Prvog svjetskog rata, kada su očevi te nevine djece umirali po rovovima Galicija i Tirola za carski sjaj Habsburške kuće. Kako su čudni putevi gospodnji! Kiparica Sesartić svojom postmodernom figuracijom posve nezavisno je na tragu spomenika gladomoru Libanona 1915. na 1918. suvremenog libanonskog umjetnika Jazana Halvanija, koji ovu tužnu i pogubnu povijesnu epizodu kršćana Libanona predstavlja čeličnim stablom sa citatima istaknutih libanonskih suvremenika gladi, kao što su Gebran Khalil Gebran, Tavik Jusuf Awad, Anabara Salam al-Khalidi i drugi, koji su listovi na tom stablu. Hercegovački Hrvati, koji su de jure do 1908. godine bili podanici istog tog krvavog osmanskog sultana Abdul Hamida II, čiji su preci progonili i provodili genocid nad Hrvatima kroz više stoljeća, a koji je pod upravom triju paša gladom umorio polovicu libanonskih kršćana i u genocidu gotovo posve zatro Asirce, Armence i Grke sa svojih stoljetnih ognjišta. Međugorsko mjesto molitve, danas u tisućama, priziva upravo potomke libanonskih kršćana na hercegovački krš, te svojim posebnim duhovnim zovom i svojim povijesnim iskustvom gladi povezuje dvije katoličke zajednice. Hercegovačko iskustvo gladi, te krvave žrtve brojnih duhovnika i puka koji su žrtvovani poput jaganjca Božjeg u vrtlogu Drugoga svjetskog rata u ovom rafiniranom figuralizmu ima svoju metaforu. Krhkost materije, sumarnost oblika, ali i profinjenost duhovne poruke, ovaj likovni rukopis Kiparice Sesartić potvrđuje kao iskreni iskaz umjetničke vjere u pobjedu dobra. Franjevačka karizma, iskrena veza sa narodom i bilom njegovih potreba u fra Didaku Buntiću predstavljaju potrebu izvlačenja iz zapretanih stranica hrvatske humanitarne povijesti na najrafiniraniji način suvremenog likovnog izričaja. Ova izložba umjetnina izrađenih od krhkih tvorevina, hercegovačkih biljaka, kovinske žice i listova duhana, korijenja i vune, poticaj su za promišljanje o jednom originalnom spomeniku ovom franjevačkom humanitarcu, jer glad i poguba rata su jahači apokalipse koje jedino može satrti ljubav i dobrota i duhovnik, jedan od potomaka Apovarela iz Asizija, poniklih na ljutom hercegovačkom kršu, oporom i tvrdom. Na Gospod zdravlja 2022. Vinicije B. Lupis.